Dobro, da se penjem, da malo ispričam današnji plan. Znači, sad mi je cilj prvo na Vardice popet cestom i onda se sključujem na Makadam do Krivodola, pa prema Slipčićima i trebao bi doći na 2 vidikovca iznad Bunskih kanala otprilike. Tu sam mislio kafu popiti i onda lagano se spustiti, ima neki cik-cak put. Vidio sam na satelitskoj karti da postoji. Sad može li se proći, ne može li ne znam. Pa ću se probati spustiti na čirnu prugu. Mogla biti dobra avantura. Evo se čak postavili tablu za hum, nije ovo prije bilo. Evo dole Jasenica, Bišće polje. S ove strane se prenj dobro vidi. Čini mi se da su dobra doba s ovom cestom dole. Hvala. Sad ne znam tačno gdje sam odvajanje u crtu, ali ne bi trebao cestom ići. Stvar evo idem još malo cestom naprijed. Hajde ima navigaciju, samo ću morat malo češće pratiti. Čula. Je vrlo moguće da ćete ovdje sad lijevo isključiti sa ceste. Sjećam se da ima neki Makadam, ali nisam nikad probao. Aha, ima evo raskrsnica, to je to. Znači, ovdje lijevo. A mogle bi se i gume ispuhat za Makadam. Sad bi trebao doći do Krivodola ovim putem, mada nisam siguran da postoji put, ali vidit ćemo. Treba bi doći do nekog kamenoloma pa tu se odvojiti. Samo se nadam da mogu prići, da nije privatni posjed. Ovdje se uveliko radi. Ovo ne neće smetiti. Sad sam bijel. Ovdje je desno. Valjda ovo put, evo sela ispred mene. Ovo bi trebao da je Krivodol. Selo Krivodol.
Tako je. Lijevo. Dobro je veliko ovo selo. A valjda je vamo. A valjda i mi. Jeśli tak jest. Ja mislim da sam već prolazio ovdje po tom snijegu. Malo je drugačiji ambijent, ali poznat mi je put. Baš da bi trebalo Smilje sa lijeve strane da bude. Mislim da sam ovdje do spomenika nekog došao lijevo kad sam išao. Evo tog Smilja što sam spominjao. Bio sam ovdje, znači. Evo ovdje sam ucrtao da dignem drona. Sad bi tu trebalo ono toksično jezero da se nalazi. Tu se valjda otpad iz aluminija odlago. Ne znam koristi li se još uvijek. Evo odavde se baš dobro vide planine Velež, Prenj i Čabolja.
To je bilo ovo toksično jezero kod Dobrog Sela. Prošli put nije ovako crveno bilo, a valjda je puno boksita. Ovdje je raskrsnica. Nešto mi klepeće na biciklu, nikako ne mogu dokučiti zvuk odakle dolazi. Probat ćemo sad. Nije baš zabijeno najbolje bilo, možda i do toga bilo. Izgleda da sam popravio, ne čuje se više. Ajde, super. Plato. Sačani psi. Lijepo nema pasa. Evo ih. Znam da su bili. A evo ispred nas planina Velež. Baš lijepo izgleda. Čitavom dužinom se vidi. I ovaj put pravo vodi za Jasenicu. Takozvani put Njemačka. A ja sada desno idem. Krenut ću prema Srpčićima, ali ću se odvojiti negdje prije sela, tako da neću doći samo u selo. Sad ovdje lijevo imamo odvajanje. Valjda ima put neki. Ajmo. Ali se slabo koristi. Raskrsnica. Kaže pravo. Ovo valjda je desno. Ma i ovdje neki put lijevo i pravo. Pravi mali labirint. Evo i desno ima putić. Moram udrat čupa se. Kuda sam okrenuo? Neću ovako. Ali evo, samo da se može proći. Nastavljamo dalje. Sad
pravo. Sada desno. Ovdje levo ima srušene kuće, sve uništeno selo. Hajde vidim. Nastavljamo ovim desno putem, ali zanimljivo mi ovdje šta ima. Ovo je nekad selo bilo, Škore se zvalo. Sad idemo u to selo Dogići i onda bi se tu negdje trebalo isključiti gore iznad Neretve. To je taj prvi vidikovac, pa se vraćam i onda idem na drugi iznad Bunskih kanala. A da su tu negdje oni u 500 metara jedan od drugog. Pa daj, kaže mi pravo. Ajde vidim, ako ne moram ići pravo, da ne idem. Morat ću. Mogao bi okolo ići, ali puno mi je bliže ovdje naprijed. Ako bude zaraslo, vratit ću se. Mislim da će se moći proći. Ovo su neke pješačke staze, čini mi se. Ovdje ne može bicikla. Behar. Čuju se pčele. To je bilo selo Dogić. Bolje da se vratim po cestom idem. Jer ovo je sve zaraslo. Možda mogu izaći lijevo. Ja sam trebao sad ovdje negdje desno. Evo puta. Fine bašte. Lijep pogled. I ovdje je nekad neko selo bilo, ali sve je uništeno. Sada sam već blizu kanjona Neretve. Trebalo bi se lijevo odvojiti ubrzo. Staza ima, što mi se sviđa, a ima i pogled prema dole. Prvi vidikovac bi mi ovdje trebao biti, na onoj gomili.
Ima put do tamo skroz. A drugi se nalazi iza. Sa ove gomile ću ga vidjeti. Fenomenalna lokacija. Čak razmišljam da ovdje odmorim pa nastavim dalje, ali mislim da bi na Nogradni još bolje bilo. Viće se Neretva dalje. Evo dole i voz prolazi. Teretni. Stvarno prelijepi Dikovac. Ovdje valja doći i popit kafu. Iako ne nađem sad put prema pruzi dole. Jer može se okolo doći, ne mora se probijeti. A ovo dole su Maloševići. Ajmo nastaviti. Sad znači idem na onu gomilu tamo. A moram se vratiti na put gore. Ovdje je taj Vidikovac što sam malo prije bio. A evo ima dalje i cesta. Vidjet ćemo dokle se može. Još ću sad desno. A evo dole put. Probat ću se spustiti ovim putem prema dole, ali idem sada desno prvo do one gomile. Hajde da probamo. Ne izgledam baš najljepši put. Ja, da je još bolji pogled na Neretvu dole. Kako je lijepo. Navigacija je poludila, panika je uhvatila. Mislim da ću pješke do ove gomile, ne bi kasnije guru. Baš lijepo. Sad bi se moglo i ovdje dole spustiti. Vjerojatno bi se bolje Neretva vidjela, ali neću. Evo ispod Bunski kanali. Hoću se spustiti. Sad bi trebao ovako tamo se negdje spustiti na ovo brdo. Iza ima neki cik-cak put. Navodno do pruge bi se trebao moći probiti. Ako se mogne, to će biti savršeno. A ako ne, nazad.
Evo ovdje se ulijeva buna u Neretvu. Mislim da ću ipak dole se spustiti. Ono bi moglo biti idealno mjesto za kafu. Samo da ovo pospremim malo i idem prema dole. Sad ću se spustiti dole. Kafu da popijem. Jo, što je lijepo. I boja Neretve je danas baš lijepa. Tirkizna. Kuda bi mogao najlakše? A ne bi me čudilo i ovo da je gradina neka bila. Čini se da se dobro ima spustiti ovdje. Behar. Wow. Tjekav.
da vrijeme nastaje dalje. Sad bi trebalo na ovo ovdje brdo, pa s druge strane na satelitskoj karti sam vidio da ima neki cik-cak put. A koga sam god pitao, govore 20 godina se nije prošlo tim putom. Sve bi trebalo veselo biti. Ali ova je lokacija desetka čista. Morat ću češće ovdje doći kafu popiti. Evo Behar. Samo sam se dobro spustio od ove gradine. Ima ovdje strane dobre. Ovo ovdje se iz ove gradina vrh 274 metra nadmorske visine. To je ta gradina. Odavdje se vidi biciklo. Sve i da hoću ne mogu ga kamuflirati više zbog one drečave boje. Ne znam kuda sam došao. Evo da. Ovdje ima kao put. Može se ovdje voziti. Idemo sad na ovaj malo zanimljiviji dio. Neizvjesnost. Evo već nije jednostavno popet. Strmo je. Ali vidi. A što mi izbori ovaj uspon. Hajmo sad. Se bude morao vraćati ovim putem, dobro će se namučiti nazad. Dobro je strmo ovdje. Rekao bi da je auto neko prolazilo. Nije toliko zaraslo. To je lijep pogled ovdje. Samo koliko znači geometrija bicikla. Nema šanse da bi sam ovdje starim biciklom moglo spustiti se ovako. Nema li ovog put? Mislio sam da ima još neki. S obzirom da se ne prolazi putem, ovo uopšte nije loše. Još jednom lijep pogled na reku. Ovaj treći vidikovac što sam ucrtao je do ovog stuba ovdje, ali nema potrebe da idem do njega. Ovo je vjerovatno očišćeno radi dalekovoda. Sad će mi dole biti ovaj. Fulio sam skretanje. Čak se nije ni vidjelo. Mogu ovdje. Šta je ovo? Blavor.
Ovdje ja ne vidim nikakav put. Ali mogu pješke spustiti. Svašta. Na satelitu se vidi. Evo puta. Ovo je neka stara pješačka staza bila, koja se jedva vidi. Evo ovako ide dole. Evo sam napokon izbio na neku stazu. Vide se podzide. A u blizu sam i pruge, a i kuće imaju neke. Samo da ne bude litica na kraju. Male su šanse da ću da moću ostalo, eto, ajde. Trača. Nije više teren toliko loš koliko Drače ima pored. Podera mi sve. Sad dolazimo u ovaj veseli dio. Maka za stu. Dobro, koliko sam očistio ovdje, može se proći. Dobre su ove makaze za rezanje, a lakše je nositi nego mačetu ili pilu. Blizu sam pruge. Ako se dole može uključiti na cestu, ovo je za pješke, je super za prošetati. Da su mi unutrašnje gume na biciklu. Pukao bi jedno 50 puta do sad. Ove tuble su zakon. Čini se da je sad opet malo zaraslo. Kako ovo izvesti? Da vidim. Ovdje se gubi svaki trag stazi. Ovdje mi kamen ispod noge. Dobro sam prošao. Samo da izvidim.
moram preko pruge. Ne bi problem bio ni preko pruge da mogu probiti se negdje. Ima jedno 5 metara ovdje visine. Ovako moram gore sad opet. Zeznuto će biti. Ima gore nastavak ovog puta, ali je sve zaraslo. Što ovo malo ću vidjeti pješke. Možda bi se moglo da. Došao sam tako blizu. Morao bi se sad popeti jedno 400 metara gore, 300. Ovdje ima staza. Sad sam zadnjih 20 minuta čistio ovdje da se može proći. Moći se ipak. Evo ovdje sam sve očistio. Moglo se još, ali dovoljno za prolaz. Samo moram skontati kako ću sa biciklo dovući do ovdje, što moram ga iznijeti. Ovdje ova smreka skroz prekrila ovaj stari put. Zato sam ga ispod morao provući. Ali evo. Da vidimo što me dalje čeka. Evo voza. Sad morao bi se ovdje negdje spustiti na prugu. Da mi je naći gdje najmanje drače ima. Već malo staje biciklo da očistim. Malo me je strah sada prijeći prugu. Da ne bi voz naišao. Sreća pa sam malo prije očistio. Sad, što brže. Ne znam koliko se vidi, ali vučem za sobom ovu draču. Evo je ludo bilo i glupo. Gdje sam ja malo prije došao na ovu liticu iznad. Ima jedno 50 metara visine. Evo sad kad se malo bolje pogleda, vidi se podzida od puta.
Ali ovaj zadnji dio do pruge nema, zaraslo sve. Doduše i na karti kad sam pravio onu mapu, to mi je upitno bilo. Samo sam mislio da će biti neki podvožnjak da se prođe ispod pruge. Ali hajde, dobro je prošlo. Ovo sam radio sad i nikad više. Ima još jedna lokacija što hoću danas da posjetim u Jasenici. Bezdan vidio sam ima na karti. Nisam nikad bio pa da vidim. Kao neki park i potočić, bara, ne znam ni ja šta je. Vidit ćemo kad dođemo. Sad gledam i rukavice, i majicu, ruksak, šorc, sve sam poderao. Ali hajde, pinje na vidiku vas gore vidim. Što je danas lijep dan, nema oblaka na nebu. Ja sad ne znam, ja sam još u Jasenici ili ovo Rodoć već. Evo onog mosta što sam jutro snimao. Što je ovo kraj puta. Neki potočić, vjerovatno za navodnjavanje. Vjerovatno sam njuda mogu. To je to. Ništa je lijepo. Pa ovdje bi negdje mogao biti izvor Jasenice. Ne bi me čudilo da je ovo. Sad bi valjalo da mi je malo kafe ostalo. Taman gutlja ima. Može poslužiti. Čista je voda pravo, a i bistra. Desno. Ovdje nisam nikad bio. Mislim da sam se ovdje malo prije odvojio desno.